Dobar dan, look at my shoes. Dobrodošli na štand Bore Sport. Ovdje smo došli predstaviti naš novi proizvod, novi proizvod u Hrvatskoj, Vibram Five Finger. Zatim imamo Innovate obuću za trekking. Ovdje smo zastupamo i skijaške brendove kao što su Pok Casco, Miko Vist i biciklističke Casco Sportful Diadora i isto tako Pok. Evo nas kod jako interesantnih cipela, tenisica, odnosno obuće. A sad ćemo doznati iz prve ruke što to je. To je obuća za slobodno vrijeme. Znači Vibram Five Finger. Vibram je poznat po proizvodnji poplata za druge brendove. Pretežno za cipele, za brdsko hodanje, brdsko trčanje. A sad su napravili cipelu koja se zove Five Finger i koja je najbliže bosonogom hodanju. Znači ne postoji ništa bliže biti bos nego nositi Five Fingersice. Samo za vanjske sportove ili može i unutra? Znači namjena je od fitnessa, pilatesa, joge, trčanja, trekkinga, vodenih sportova, putovanja, nakon sporta i indoor. Znači cijelu godinu se mogu nositi. Proljeće, ljeto se nose bez čarapa. Zimski period kad se ide indoor postoji čarape s pet prstiju i onda se može obući čarapa. Znači ima i ljetne, odnosno zimske. Da, većinom, dobro, kod nas se većinom koriste ova, ja mi reći, ljetna verzija. Zimska verzija nije, može outdoor jesen nekakva kasnija, ali ono baš prava zima. S obzirom da je najbliže bosonom hodanju, potplata je maksimalno do 8 mm i onda u zimskim uvjetima teško je spriječiti hladnoću, baš ako je snijeg i led. Ali što se tiče ovih proljetna, ljetna i jesenska varijanta, razlika je, osim što se razlikuju s gornje strane u materijalu, od kože do umjetnih materijala, da li su više zatvorene, otvorene ili poluotvorene, razlika je i u poplatama, ovisno o namjeni. Uh-huh. Znači imamo poplate, ovo je prva poplata koju je Five Finger, Vibram Five Finger napravio, i ona ima najširu primjenu. Primjena je od vodenih sportova, šetnje, trčanja, hodanja i nekakvog laganog trekkinga. Ovo je recimo model je specifičan baš za trekking. Nekakve verzije trčanja, recimo ljudi trče kod nas na sljeme sa sljemena, a ova recimo potplata je namijenjena ono trčanju, asfalt, makadam, trava, znači ćemo reći urbana verzija i fitness. Kad smo već kod potplata, ova tu je? Ova tu je, znači ekstremni, to je najnoviji model za 2012, znači to je skroz novo. Ovaj materijal omogućava da se ne može čak ni čaval, ni oštri predmeti ne mogu probiti potplatu i to je ekstremni trekking. I poplata je napravljena tako da je svaki ovaj, ajmo reći, komadić ove gume drugačije rezan da što bolje prijanja podlozi, da što bolji grip. Odbojka na pijesku, što bi preporučeno? Odbojka na pijesku? Odbojka na pijesku bi preporučio fitness model ili model za trčanje. A može i ovaj. Djeca, do djeca koliko postoje. Godina, odnosno od koliko godina mogu nositi to? A postoje, znači ide od broja 29 do 34. Ima i neki casual, ako ćete van ići. Da, ovo su stvari, istina, to je. To je model koji je na bazi napravljen modela Komodo, koji ima poplatu za trčanje i za fitness. Znači, to su ona primjerne namjene, međutim, uvijek se može u njima hodati, uvijek se može u njima putovati. I onda su htjeli nešto napraviti što je najbliže tenisici, da bude ta nekakva casual varijanta. I to im je taj njihov speed model se zove. Međutim, su za 2012 su napravili nove casual modele koje možete vidjeti na mojim nogama. Wow. Znači, potplata je sasvim drugačija i ova je striktno namjena hodanje po gradu i, ajmo reći, po navodnicima biti bos od 0 do 24. Koliko su lagane? Užasno su lagane. Gdje se mogu kupiti, nabaviti? Znači, mi smo uvoznici za Five Finger, za područje cijele Američke Jugoslavije i za Hrvatsku. Trenutno se mogu kupiti u tri dućana. To je Vrhunac, Vlaška 78, Žuti Mačak, Hvarska cesta 1C i Surf Shop na Gredicama, takozvana Surfmanija. Kako se tenisice oblače? Oblači se normalno ko čarapa s pet prsti, ako je iko probao ikada, ali najbolje je da sad demonstriramo, a za to bi mogli uzeti kamermana. Mislim da je on idealna osoba.
Znači five fingersica uvijek na početku treba biti na podu kada se oblači. Dobro. E sada? Ajde, morate skinuti čarapu. Da, da, da. Jer me svaki prst ide u svoj utor. I sad treba spustiti dolje i gađati od palca, znači početi s palcem, pa onda svaki sljedeći prst prema malome. Hodati, kao s prstima hodati po ovome i prvo probati palac. I onda svaki sljedeći prst i mali će ti si nevjerojatno morati lagano s prstom ga odvojiti da uđe u utor. Kad su svi prsti unutra, izgubio se. Izgubio, nema ga. Pa u stvari onda svi ljudi kad prvi put oblači five fingersice spoznaju da imaju prste i... Da, uopće da nema osjećaj za prste ovdje. Da, dobi taj osjećaj za prste ovaj i otišao, ja mislim, krivo. Jer su nam svima stisnuti prsti, pogotovo mali. I sad mali si samo ovak da on uđe. E, je. I sad samo povući, dignut petu i zakopčati, to je to. Evo ga, sad su ušli. I sada prema jel, nazad ili kako? Ne, sad je to to. Mislim da je ovaj možda pol broja preveliki ovaj, ali možete probat hodati da vidite osjećaj. Najljepše hvala što ste bili na skoku i što ste došli posjetiti naš stand. Više informacija možete potražiti na www.borasport.hr.